Kao što vam je poznato, na ovom kanalu ne pokušavamo predvidjeti kada će Bitcoin otići 200, 500 ili 1000 dolara gore ili dolje. Ili pričati kako je nastala strašna pumpa Bitcoina od 2 ili 3%. Ali isto tako ne pokušavamo predviđati hoće li Bitcoin za godinu ili dvije vrijediti 100.000, 200.000 ili 50.000 dolara. Pratimo velike poteze, idemo korak po korak, stepenicu po stepenicu, gledajući iz nekoliko perspektiva kako bi povećali šanse da budemo na pravom putu. Kao što smo to nedavno činili iz perspektive Bitcoin ETF-a ili Bitcoin halvinga, činimo to naravno na što jednostavniji i razumljiviji način, ne govorimo o sigurnostima jer sigurnosti nema, već samo o vjerojatnostima. Iako očekujem da će ovo biti dobra godina, opet napominjem da su očekivanja da će biti vrlo turbulentna. Bitcoin je trenutno u fazi korekcije i podijelit ću s vama još nekoliko potencijalnih prepreka i zanimljivosti u narednom periodu. Krenimo u akciju! Ono o čemu dugo već nismo govorili na kanalu jest DXY indeks, popularno zvan DXY, odnosno indeks vrijednosti dolara u odnosu na ostale valute. Dakle, gledamo tjedni prikaz gdje svaka svijeća predstavlja jedan tjedan. Pogledate li ovu žutu vodoravnu liniju i narančastim strelicama je označeno svaki put kada je vrijednost oko 101,5 bila jaka podrška. A ljubičastom je označeno kad smo imali čak i fake out, što smo još u to vrijeme pokrili na kanalu. No kakve to sad ima veze sa Bitcoinom? Kad uključimo Bitcoin chart ispod, on je prikazan linijskim prikazom, tako da se na njemu vide samo zaključne tjedne cijene. Možemo uočiti da upravo nakon što bi se vrijednost dolara odbila prema gore, od okvirno oko 101,5, Bitcoin bi krenuo u jednu korektivnu fazu, odnosno napravila bi tada lokalni vrh, pa smo imali prvi put lokalni vrh oko 25.000 dolara označeno brojem 1, nakon toga korekcija, pa pod brojem 2 i 3 oko 31.500, nakon čega su uslijedile korekcije i sada pod 4, nakon njih opet korekcija. No dobra vijest je da Bitcoin krene prema gore, odnosno dotakne lokalno dno u onom momentu kada DXY opet okrene smjer. Koliko visoko bi mogao DXY? Imamo tri razine koje sam označio zelenom, narančastom i crvenom. I označava naravno što idemo prema crvenoj veću opasnost i dužu korekciju za Bitcoin, što nam govori da bi korekcija mogla trajati još neko vrijeme. Dakle, ovo su neki veći, odnosno jači idući otpori na vrijednosti za američki dolar. Budući da smo svjesni da Bitcoin, a onda i cijelo tržište kriptovaluta ima visoku pozitivnu korelaciju sa tradicionalnim, preciznije američkim dioničkim tržištima, moramo biti svjesni, imamo situaciju gdje indeks S&P 500 raste, ali indikatori pokazuju slabost, što ovdje vidimo na RSI, odnosno Relative Strength indeksu, da on slabi, što onda čini bearish divergence i to dakle na tjednom prikazu, što nikako ne smijemo zanemariti. Odmah da napomenem da taj nesklad može duže trajati, no svakako poziva na oprez. No kako će se to odraziti na naše altcoine? To je ono što vjerojatno većinu zanima. Vidjeli smo u zadnjem videu da Ethereum obično raste bolje od Bitcoina u godini halvinga, te da ima nekoliko specifičnih razdoblja što su obično i prva 2 do 3 mjeseca godine halvinga, gdje smo upravo naravno sada, i on je obično tada bolja investicija od Bitcoina. No moramo biti svjesni da imamo samo dva primjera u povijesti, jer je ovo Ethereumov tek treći bull. No kad gledamo ovaj prikaz Bitcoin dominacije, velika je vjerojatnost da je Bitcoin dominacija ovdje napravila trostruki vrh ili triple top označeno brojevima 1, 2 i 3, te da bi potencijalno mogli očekivati još malo daha za altcoine pod uvjetom naravno da Bitcoin ne radi prenagle poteze, a po mogućnosti da se neko vrijeme barem drži iznad 40.000 dolara. No koliko daleko mogu altcoini u odnosu na Bitcoin? Mišljenja sam da je nešto realno, nešto
više vjerojatno da se Bitcoin dominacija spusti do maksimalno 48,7% oko ove zelene linije. Zašto ne više? Vrlo jednostavno. To je bio jaki otpor što se pretvorilo u jaku podršku pune 2 godine. Tako nešto se ne probija samo tako. No što sa Bitcoinom? Kada sam objavio zadnji video sa Ethereumom, odnosno zajedno kroz Bull, već je bilo pitanje kad ti misliš da će se to dogoditi. Da ljudi znaju točan trenutak i cijenu, pa nitko toj osobi ne bi bio ravan, no moja ideja je sljedeća. Pod broj 1, dok god je Bitcoin iznad $40.000, vjerojatno ćemo imati dosta altcoina koji će raditi solidne povrate. Pod 2, velika je vjerojatnost da Bitcoin neće ni i u idućih minimalno 1 do 3 mjeseca preći $48.000. Pod 3, kada Bitcoin padne na oko $35.000, altcoini će se jako crveniti i tad ne bi bilo loše iskoristiti priliku za shopping. Pod 4, ako Bitcoin padne na $31.500, pa eventualno i malo niže, po meni je to najgori scenarij, pazite. To može biti i jako kratki događaj. Vjerojatno će tad puno njih vrištat idemo još niže, ne slušajte druge, nego se držite svog plana. I pod 5, i dalje mislim da je vjerojatno da padnemo do $31.500, ali čak i da se to ne dogodi, bez problema ću kupiti nešto altova i kad dođemo na oko $35.000. Imajte na umu da su recimo ove dvije korekcije koje vidite pod 1 i 2, kad se Bitcoin odbijao od $31.500, što je onda bio naravno otpor, trajale i preko 2 mjeseca samo da dosegnemo najnižu cijenu. Tako ni ova neće ići preko noći, a ovo je trajanje tek drugi tjedan. Kao i uvijek, ovo je samo moja ideja i mišljenje i ja mogu biti potpuno u krivu. Držite se svojih planova i ciljeva i ne dopustite da vam drugi nekim čudesnim predviđanjima pune glavu. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. U ponedjeljak ćemo pustiti jedan interesantan altcoin koji mi se svidio na osnovu vaših prijedloga, a podijelio sam ga već sa članovima. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!